A sada sa svjetske rap scene idemo malo na domaću rap scenu. U gostima su nam trenutno možda dvije najveće hrvatske rap zvijezde. Target i General Wu, da vam godi kada vam to velim. Mislim da, da to stvarno tako je, jer ste napravili veliki, veliki hit i sama prodaja CD-a Blackout Project, mislim da je pokazala nevjerojatne rezultate. Hvala ovoga. Mislim, samo to normalno da nam godine. Te spike su uvijek dobre, pohvalne, ali ne radimo, pošto predstavljamo hip-hop, to je samo jedan veliki plus, ne nama, nego cijelu hip-hop zajednici, pogotovo svjetskoj i hrvatskoj, pošto predstavljamo Hrvatsku. Sad će se malo više čuti za nas putem Blackouta, putem Tram 11-a. Tako, želimo to napraviti. Ne? Mislim da ste definitivno postavili temelje hrvatske rap scene i pokazali ste da se može i dobar rap isfurati na hrvatski. Što misliš o tome? Pa dobar rap na hrvatsku. Pa normalno za hrvatsku. Da. Puno je teže nego na engleski, jel tako? Pa puno je teže, to je sve plod dugih godina rada u podzemlju zagrebačke hip-hop scene. U podrumima mračnim, Dubrave i Vrapča, učili smo, imali smo večernje škole za sve ove mlade repere, zapravo naših generacija, slušali smo puno, gledali strukture, pisanja rima, flowove, radili smo taktike, strategije kako doći na scenu i zauzeti cijelu zagrebačku scenu, onda kasnije Hrvatsku, proširiti se na Europu, pa onda svijet i napraviti blitzkrikom, jednom velikom udariti sve svjetske MC-e i pokazati da je Hrvatska tu i da nešto vrijedi. Moram priznati da su vam tekstovi stvarno originalni, pa bi vjerojatno zanimalo naše gledatelje iz čije glave dolaze ti stvarno originalni, zanimljivi i dosta, mogu bi reći, protestni tekstovi. Pa prvenstveno dolaze iz moje glave i iz njegove glave, mislim, sami pišemo tekstove za sebe. Sve što repam ja pišem ja, što repa on piše on. Zajedno dajemo ideje stvarima. Tak, slomili smo jezik i zakupali ga duboko. Od kuda ideja za hrvatske velikane? Stvarno originalna tema i originalan tekst. Gdje smo to napravili? Šta je bilo? Jednog dana meni je sinulo da nemam novaca. Ko što je fakat bila takva situacija. Dan danas. I predložio sam njemu tu temu, napisali smo tekstove. I onda je on složio refren jednostavno i rekao, pa hrvatski velikani, to je to. Kako ovi imaju, Amerikanci imaju Dead Presidents, Englezi imaju Queen's Head, Hrvati imaju sada hrvatski velikani. To je to.